Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši, evo danas je bila velika provokacija na trgu Bana Josipa Jelačića u Zagrebu. Došli su iz Beograda, došli su oni koji su stvarali veliku Srbiju sa transparentima protiv Oluje, protiv Domovinskog rata. I tko ih je štitio, štitila ih je hrvatska policija. I oni su stajali sa transparentima protiv Oluje u zaštitu policije. A vidite, policija štiti Milorada Pupovca i omogućava mu nezakonito da organizira četničke proslave na ubijanju hrvatskog naroda u Srbu, a sada dozvoljava i na trgu Bana Jelačića da dođu i da pljuju po Oluji. Pa zamislite vi, da li mi možemo doći u centar Beograda i protiv Srbije tako nešto napisati? Ma odmah bi bili uhićeni, prebijeni i izbačeni iz Srbije. A u Hrvatskoj neprijatelji Hrvatske države mogu sve raditi uz pomoć ove vlasti, Plenkovića i Pupovca. I Plenković sutra bit će u Kninu, polagat će vijence za medije, da javnost njega vidi, da skuplja političke poene, a ne misli kao tako kako mi mislimo. Misli onako kako misli Pupovac. A Pupovac u Otočac ide pljuvati po Oluji. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, ovo je nevjerovatno. Da hrvatska policija umjesto da zabrani javno okupljanje takvima, dozvoljava i još ih štiti. I to svake godine. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice, pravaši, jedino na izborima ih možemo skinuti. Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode. Nikad nam neće zabraniti naš pozdrav za dom spremni, Bog i Hrvati, Hrvatska Hrvatom, a ja se odjavljam s našom pozdravom za domovinu spremni.